Potrošači, pažljivo gledajte ako ne želite biti obmanuti. U Konzumu možete kupiti čvarke u lijepom pakiranju. Proizvodi ih Silma d.o.o. iz Varaždinskih Toplica, a veličina omota podsjeća na čvarke uobičajene težine. Postoji jedan mali problem. Pazite, čvarci nemaju uobičajenu težinu od 300 ili 250 grama, čak nemaju niti 100 grama, ali imaju 90 grama. Dobro ste vidjeli, 90 grama, a cijena je otprilike 20 kuna s popustom od cirka 6 kuna. Pazite, uvijek provjerite rok trajanja, težinu i cijenu da ne budete nasamareni.